draga braće i sestre, žalost tjeskoba, patnje i stradanje ljudi našeg vremena duboko nas pogađaju i sve nas zabrinjavaju. Živimo u svijetu straha, nesigurnosti, loših vijesti, nasilja, agresije, rata, razaranja, progona, smrti. Ratuje se ne samo dalekometnim ubojitim oružjem, već je na djelu i medijsko ratovanje. Okružuju nas i bombardiraju tolike loše i lažne vijesti. Doista, ovakva događanja u 21. stoljeću nismo ni u snu mogli zamisliti. Nakon prošlog stoljeća obilježena tolikim ratovima. Nadali smo se posve novim i humanijim vremenima. Ima li ovaj naš svijet mogućnost izlaska iz tragičnih i tjeskovnih situacija straha i smrti? Postoji li ipak neki razlog radosti i nade za život i budućnost ljudske obitelji? Što više, iznenađujući i radosni događaj Kristova uskrsnuća u Markovu evanđelju popraćen je riječima upućenim njegovim učenicima. Ide pred vama u Galileju, ondje ćete ga vidjeti kako vam reče. Gdje je i što je to Galileja? Kamo nas to uskrsni gospodin upućuje i na koji način želi susresti nas, svoje učenike, prijatelji i građani? Galileja je ovaj naš svijet, društvo, sredina, zajednica, brak, obitelj, naši bližnji, svatko od nas. Ona je stvarnost naše svakodnevnice, svih naših uloga i odnosa. Kristovo uskrsnuće je događaj budućnosti koji još bolje osvjetljava i ostvaruje utjelovljenje riječi Božije, Boga koji iz ljubavi prema nama, ljudima i radi našega spasenja posta Emanuel, Bog s nama, nama u svemu jednak, osim zloće grijeha, domovini i svijetu. Krist uskrsnu, doista uskrsnu, aleluja, aleluja.